način je neobičan za Hrvatsku, uhićenjima, gotovo 30... Običan način, nažalost. Gotovo 30 osoba, evo, kako to komentirate u cijelu situaciju? Ova uhićenja koja su se jutros dogodila ne možemo promatrati odvojeno od vijesti koja je objavljena prije nekakvih sat vremena da je upravo taj fakultet bez natječaja dobio veliki posao 3D snimanja za državu. Da, ok, reći će, pa fakulteti ne moraju ići na javne natječaje, ali što je sa cijenom koja je 2, 3, 4 puta veća od one koju bi država platila da je išla na javni natječaj? Što je sa svim onim podizvođačima i suradnicima koji su radili za taj fakultet? Što je sa svim onima, barem njih 29, za koje već znamo da su, pretpostavlja se, očito je, sudjelovali o izvlačenjima europskog novca? Meni ovo smrdi, smrdi do neba na jednu uigranu šemu, di se koristi činjenica da neki poslovi sa određenim institucijama ne moraju ići na javnu nabavu, da bi se to onda koristilo kao bankomat za pojedince koji su povezani sa vlašću. Jer ti moraš znati da je nekome posao dodijeljen na ovaj način, da bi se tu mogao onda nakon toga ugraditi i dobiti svoj dio kolača. Korupcijska hobotnica. I kao i ono u ponedjeljak sa Josipom Rimac, ovdje se radi o uigranoj šemi izvlačenja novca. I ono što je jako važno pitanje je, kada sve ovo dođe na ured, na udar i ured Europskog javnog tužitelja, postoji realna mogućnost da brojna sredstva i ona iz Fonda za solidarnost i drugih fondova koje su nam stavljena na raspolaganje, mi kao država moramo vratiti. Ali onda to ne vraća ni na obuljen. Onda to vraćamo mi, građani Hrvatske. Jer je netko zabio ruku u džep europskih fondova, misleći da od tamo može krasti koliko ga je volja. Ne ide tako. Ne ide tako, a cijenu plaćaju ljudi Hrvatske. I to ne malu cijenu.